Rad ljekara, medicinskih sestara, tehničara i vozača u hitnoj medicinskoj službi izuzetno je težak i zahtjeva visoku razinu znanja, vještina i iznad svega odgovornosti. Pristup i liječenje pacijenata kod kojeg se iznenada razvija neka bolest ili povreda, a koja može ugroziti ili već ugrožava život, svakako je jedan od najtežih trenutaka u radu uposlenika hitne pomoći. Hitna služba predstavlja timski rad u kojem su međusobna saradnja, povjerenje i dobra komunikacija od neizmjerne važnosti. Također, vrlo važno za rad ove službe su bolji uslovi, standardizacija medicinske opreme i vozila, odnosno neophodan je razvoj i unapređenje sistema uz redovnu edukaciju medicinara koji, nažalost, nisu uvijek spremni odgovoriti zadatku, makoliko željeli. Brza reakcija i dostupnost nisu, dakle, jedini uslovi njihove učinkovitosti. Također treba naglasiti da se u ovoj službi svakodnevno obrađuje i veliki broj nehitnih pacijenata koji često pozivaju hitnu ili dolaze u prostorije kako bi zaobišli redove kod svojih porodičnih i drugih ljekara. Upravo je ovo jedan od razloga usporavanja brzine rada hitne službe. Tokom godine u hitnoj službi javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Lukavac bude zabilježeno oko 40.000 intervencija. Izuzetno teška je bila 2020. godina. Služba hitne medicinske pomoći uvijek je nepredvidiva. Imamo period kad je zatišje, onda u jednom času se pojavi 5 pacijenata, 10 saobraćajke, povrede, akutna stanja, infarkti, tako da je rad u hitnoj uvijek neizvjestan, nepredvidljiv. Naravno i ova godina koja je za nas bila sa sobom je nosila, možemo reći onim jezikom, svakako zlo bilo, jel, i ova pandemija i temperatura i COVID pozitivni pacijenata sa laganim slikama, sa teškim slikama, nažalost, jel, imali smo i smrtnih slučajeva na našoj općini. Tako da zaista smo imali jednu izuzetno tešku godinu u svakom segmentu. Sama služba je teška, imamo godišnje oko 40.000 pregleda, s tim da je ova godina bila specifična, obilježuje i ova pandemija. Susreli smo se sa nečim novim, sa jednim novim izazovom, sa jednom teškoćom. Iz ove službe su naglasili da očekuju puno bolju epidemiološku situaciju, odnosno smirivanje trenutne situacije po pitanju pandemije. Nastavljaju sa radom, vjeruju u boljim uslovima kako bi u svakoj datoj situaciji pacijentu pružili adekvatniju i bolju pomoć.